Nakon mnogih generalnih proba, u nedjelju su u kino dvorani Brdovec mlade glumice i glumci Max Teatra otvorili nastavak kazališne sezone. S nestrpljenjem su dočekali svoju publiku, iako je broj gledatelja bio ograničen. Halugica Vladimira Nazora priča je o djevojci čije ime nosi i sam naslov. Dolazi od riječi haluga i označava morsku travu. Premijeru ove predstave izvelo je 17 mladih polaznika dramskog studija Max Teatra. To je kao jedna djevojčica koja je zapravo kao morsko biće i ona želi zapravo se vratiti u more, ali je kao prisiljena biti kao na kopnu. Zainteresiralo me to da ja probam na sceni napraviti nešto drugačije, da ne budem ono pozitivna i to na kraju, jer sam i ubojica. Plešemo sa halugicom. Imamo dva plesa važna koja smo duže vrijeme radili. Da. I baš su lijepi plesovi, meni su, sviđaju mi se. Ova je priča Vladimira Nazora o neobičnoj ljubavi morskoga bića prema čovjeku sa zemlje, bogata mističnom glazbom, kostimima i plesom. Kako radim sa mladima već dugi niz godina, uvijek skupljam neke zanimljive komade i htjela sam ovaj put napraviti nešto malo drugačije nego što inače radim s mladima. Htjela sam u stvari da vidiš, da osjetiš šta je to koreodramska predstava i u stvari da mladi istraže našu mitologiju. Djeca i glumci od 5. do 8. razreda osnovnih škola dočekali su svršetak pandemije COVID-19, te premijerom predstave Halugica otvorili nastavak Max Teatar sezone 2019. 2020.